Ja sam bio predsjednik kluba HDZ-a, jedini način da se suprotstavimo prodaji, izdaji, zovite kako hoćete, davanju Luke Gruž u koncesiju Turcima i Francuzima. U tome sam imao, danas to mogu reći, po mom mišljenju, jednog časnog čovjeka podršku, a to je bio Božo Mehmet. Međutim, kako ste rekli, kapital ne bira. Onda se taj kapital uvezao u liku bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića uz pomoć tada nekim bliskim ljudima. I radili su se mnogi pritisci. I mnogi su telefoni zvali. I mnoge su nemoralne ponude bile. Na ništa nismo pristali. Tada i danas prodaj Luke Dubrovnik radio je potpredsjednik HDZ-a, ministar prometa Oleg Butković. Napali ste gospođu Šuicu da je izdajnica, sad ste napali gospodina Butkovića da je izdajnik. Vjerojatno računate da ćete biti budući kandidat za gradonačelnika. Ja po da nisam bio član upravnog vijeća kad ste vi bili. To je lako provjeriti. A druga stvar, uvlači ministra Butkovića, koji je u ovom slučaju bio iznimno pozitivan. Ja mogu reći, jedino sramite se. I nemojte mi spinat na ministra Butkovića, koji je i tada osjećao Dubrovnik kao što ga osjeća i danas. Jer to je prijatelj grada. Zna se koji je bio kum tvrtci koja je trebala dobiti koncesiju. Koji je bio pokrovitelj. Koji je bio ono sve što treba. To je bio Hajdaš Dončić. Nije uspio do kraja završiti posao. To je nas, ljudi moji, jedino spasilo. Sjećam se u to vrijeme tog pokušaja, ja bi to nazvao neprijateljskog preuzimanja Luke. Tada sam bio zastupnik u Hrvatskom saboru i sjećam se da sam tog dana uoči sjednice sabora sazvao stanku od 5 minuta tražeći da govorim. Tog dana je sjednica sabora kasnila pola sata, jer su me pola sata u uredu predsjednika vlade pokušavali nagovoriti da odustane. Neću na taj dio previše odgovarati. Marko, zna se ko je bio ministar kad se dodjeljivao, zna se koga je Maro Kristić, od koga je bio pozvan od šefa HDZ-a i Mosta da glasa za to. Nije moja uloga zastupnika u Hrvatskom saboru bila da slušam Karamarka ili Boža Petra ili bilo koga, nego da štitim interese građana grada Dubrovnika. Ja stvarno mislim da su onda bila bolje da smo ostavili pitanja, jer to je ono što se tiče građana.